Poštovanje svim gledateljima jutarnjeg programa. U ovoj sedmici smo svjedočili burnom meteorološkom vremenu i prelasku iz ljeta u zimu, pa i snijeg do nižih krajeva. U planinskim krajevima je nastao i solidan snježni pokrivač, a vikend nad našim krajevima donosi ponovo nestabilnije vrijeme te prisustvo vlažne zračne mase i utjecaj jedne ciklone južnije od naših krajeva. Pa da krenemo redom. U subotu prvog dana vikenda se tako u našoj zemlji, Bosni i Hercegovini, očekuje najprije hladno jutro uz izgledno mjestimičan slab mraz. Međutim, već do jutra i tokom dana očekuje se porast na oblake sa zapada, dakle u većini krajeva, uslijed toga očekivati i mjestimičnu kišu, ponajprije u sjeverozapadnim i zapadnim krajevima Bosne, a do kraja dana navečer ponegdje i u drugim krajevima naše zemlje. Na planinama je očekivati susnježicu i snijeg. Minimalna temperatura zraka između -2 i 7, a tokom dana sukladno ovoj oblačnosti i padavinama najhladnije u zapadnim i sjeverozapadnim predjelima, a najtoplije na sjeveroistoku, dakle Sembirija, jug naše zemlje Hercegovine, gdje može dosegnuti i oko 15-16 stepeni Celzusa. Što se tiče vjetra, on se očekuje da bude uglavnom slab do umjeren, u Bosni će okrenuti na sjeverne smjerove, dok u Hercegovini ćemo imati vjetar južnijih smjerova po prognozi. I za kraj, ostaje nam meteorološka najava za naredne dane, kao i na kraju svakog ovog našeg meteorološkog priloga. Drugi dan vikenda donosi dakle dosta oblačnosti, glavninom pretežno do potpuno oblačno vrijeme, sa mjestimičnim kišnim padavinama u planinama i snježnim, uz nastanak snježnog pokrivača koji može biti dakle više od 10 cm. Tako da oni koji se još nisu, dakle, koji se nisu nauživali u ovoj zimi, mogu svakako otići do planina kako bi dakle uživali još u tim zimskim čarima. Snježna granica se tako prolazno lokalno može spustiti do oko 600-700 metara nadmorske visine u jutarnjim i prijepodnevnim satima. A početak naredne sedmice većinom suh i stabilan, ali sad dosta, dakle, bit će tokom dana na oblake pa i do povećane na oblake, međutim većinom suho, rijetko tek može pasti dakle malo kiše, a ponovo nestabilnije bi moglo biti tokom naredna dva dana sedmice, dakle utorak, srijeda, uz moguće dakle mjestimične padavine. O tome ćemo svakako, ako Bog da, i u sutrašnjim meteorološkom prilogu. Što se tiče jutara, jutra se očekuje da budu hladna i prohladna, slab mraz je moguć ponovo, dakle ponegdje u ponedjeljak ujutro, pogotovo tamo gdje se do jutra izvedri, dakle gdje imamo više vedrine, što utječe dakle na dodatno noćno hlađenje i spuštanje temperature zraka, pogotovo ove prizemlje na 5 cm koje su svakako vrlo važne u detekciji dakle uslova za mraz. Što se tiče dana, dan će biti sa ovim ugodnim temperaturama i svježe, kao što možemo vidjeti dakle na ovoj tabeli sa prikazanim temperaturama zraka po pojasevima za našu zemlju Bosnu i Hercegovinu. Do idućeg puta, želim vam ugodan dan.